poštovani gledatelji, još jednom lijep pozdrav iz Bratine. Pred nama je posljednja disciplina svjetskog prvenstva u samostrelu, a to je muško finale. Sa mnom je i dalje predsjednik organizacijskog odbora, gospodin Pero Stojnić. Pero, sada će biti jako zanimljivo. Bit će jako zanimljivo i malo sam bio među strelcima i gostima tu i svi vide situaciju da stvarno je njih 4-5 u krug i vidjet ćemo. Evo i vjetar je to daje posebno draž. Tako, evo, ja ću pročitati 8 finalista, znači prvi Benjamin Besert iz Njemačke 1706 krugova, drugi Domagoj Pereglin 1706 krugova i treći Francuz Pascal Christoffel 1706 krugova. Svi krug, da. Tako je, dok je na četvrtom mjestu Andrej Krstinić sa 1705, znači samo krugom manje. Evo ovdje sjajno, ovdje vidimo pohvale za grafiku. Ovdje vidimo na petom mjestu Jean-Michel Brulé, Francuz, šesti Rus Andrej Tertičnin, sedmi naš Zoran Špoler i osmi Didier Cadlo, Francuz. Znači, naša tri predstavnika u finalu. Domagoj Pereglin inače brani svjetski naslov sa prvenstva u Francuskoj prije 2 godine. Moram reći da je tada u Francuskoj kao junior nastupio u seniorskoj ekipi jer smo procijenili da je dosta jak i htjeli smo da seniorsku ekipu dignemo na prvo mjesto. Oni su tad bili drugi, istina, međutim on je pojedinačno zaista odradio fantastičan posao i bio prvi. On je tada u Francuskoj pokazao školu gađanja samostrelom ili uopće streljaštva kako se gađa tehnički, izvanredno. Svaka čast Domagoju, a mislim da bi i njegovim stopama mogla krenuti njegova sestra Valentina Pereglin, to jest i da ona počne pucati u seniorskoj konkurenciji, ali je pokazala, evo ovdje imala 1806 krugova, znači samo je Njemica Ina Schmidt imala više 1809, svaka čast i Valentini još jednom iskrene čestitke na naslovu svjetske prvakinje juniorske. Moram samo još istaknuti da je dosta rijetka situacija da su strelci toliko zgusnuti u ovom našem sportu, jer nakon 180 strelica, dakle rezultat je oko 1800, dakle obično oko 1700 i nešto, vrlo rijetko se desi i ovo je zaista posebno interesantno, vjerujem da će gledatelji uživati u tome. Tako je, drago mi je da ćemo imati priliku to vidjeti, jer kod žena je, eto, sve je bilo jasno, znači Ina Schmidt je stvarno bila uvjerljiva i tu uopće nije bilo upitno tko će osvojiti zlato, ali moramo još jednom pohvaliti Sanju Komar koja je osvojila srebro, svaka čast i iskrene čestitke Sanji, dok je bronca pripala Branki Pereglin, našoj najtrofejnijoj sportašici. Inače ona je bila srebrna na svjetskom prvenstvu u Francuskoj prije 2 godine, naravno da ima i zlata. Da, i svaka čast. I trenutno je aktualna evropska prvakinja, dakle ona će sljedeće godine braniti svoju titulu. Moramo ovdje spomenuti da je i Nikolina četvrta, nažalost skoro vječno četvrta. Evo i prošle, pre 2 godine je bila četvrta. Dobro, prošle godine je prvenstvo Europe osvojila 3. mjesto, ali evo tu je negdje uvijek. Drvena medalja. Drvena medalja. Moguće je da ona želi promijeniti samostrel, pa ćemo vidjeti, moguće sa novim samostrelom će se popraviti njena situacija. Tako je, a 6. mjesto je osvojila Tihana Odlešić, znači ona je 1 mjesto lošija u odnosu na Francusku prije 2 godine kada je bila peta, ali opet ušla je u finale. U svakom slučaju iskrene čestitke, mislim da je to bila sjajna predstava naših predstavnica u ženskoj konkurenciji, kao u ostalom i na ovom cijelom svjetskom prvenstvu u samostrelu. Stvarno impresivni rezultati. Da, ovdje kad malo gledamo listu muških, možemo reći da je Besert Benjamin Njemac iznenađujuće možda na prvom mjestu. On kao u juniorskoj konkurenciji zadnjih godina nije imao neke velike rezultate i ovo je pomalo, ja bih rekao, pozitivno iznenađenje. Od naših, Andrej Krstinić koji je na 4. poziciji, Andrej je državni prvak, dakle on je u jednoj izrazitoj formi bio, međutim očito je situacija svjetskog prvenstva malo i djelovala i na njega, pa ćemo vidjeti, možda njegova tehnička dotjeranost ove godine dođe do izražaja sad u finalu. Tako je, a Pascal Christoffel, Francuz, koji je inače sada trenutno na 3. mjestu, to jest ima isti broj krugova kao i Benjamin Besert i Domagoj Pereglin, na svjetskom prvenstvu u Francuskoj prije 2 godine bio je srebrni, znači Domagoj ga je pobjedio. Sada će sigurno se tu voditi velika bitka i velika borba. Da, to će biti interesantno. Pascal je jedan strelac koji je u Francuskoj ubedljivo vodio prvi dan, da bi drugi dan ga Domagoj
pristigao i u finalu dotukao. Dakle, tada je dosta loše upucao finale. Imao i sreću da je tada kineski Tajpej, predstavnik kineskog Tajpeha u zadnjoj strelici pogodio šesticu i izgubio je u biti drugu poziciju, tako da je Pascal došao srećom, ja bih rekao tako, na tu treću poziciju, ali da li je to bila škola za njega da popravi finale, vidjet ćemo malo kasnije. Tako je, to ćemo još vidjeti, a za one koji su se tek sada uključili u ovaj prijenos, Pero, još jednom ćemo ponoviti sustav bodovanja, znači rezultati od prvog i drugog dana se zbrajaju, u finalu nastupa samo 8 strijelaca, ali se naravno zbrajaju njihovi rezultati od četvrtka i od petka. Puca se na udaljenosti od 50 metara, 10 strelica, tako ide finale. Tako ide, da. To je 10 strelica, strelica po strelicu na zapovjed glavnog suca tamo na liniji. Oni moraju poštovati vrijeme od 60 sekundi, u pravilu pucaju ranije, dakle ne smeta ranije, ali ne smiju kasnije. Ovdje još vidimo njihovo zagrijavanje prije samog početka. Evo, Zoran Špoler, ovdje smo mogli vidjeti 1685 krugova, na 7. je mjestu. Pa Zoran je odlično, u stvari da je došao u finale, on je bio i prošle godine u Mađarskoj na europskom u finalu i popravio se za jedno mjesto, zna finale dobro pucat. Njegov peh je isto taj da on radi, puno putuje autom i svakako trenira, tako da je on stvarno puno napravio ovim 7. mjestom za sada u finalu. Pa vidjet ćemo šta će on napraviti dalje. On ima mogućnost da pretegne strijelca ispred sebe, znači Rusa Tetičnija Andreja, koji je samo krug ispred njega, ali Zoran zna dobro pucat finale, pa evo, želimo mu sreću u tom smislu. Naravno, kao i svim našim predstavnicima, malo prije smo mogli vidjeti Domagoja Pereglina koji je, kao što ste rekli, da dosta njih radi. Domagoj je student elektrotehničkog fakulteta, znači stvarno nitko nije zapostavio obrazovanje. Samostrel je ipak njima, ja bih rekla, nešto uz ono glavno što rade. Uz sve velika ljubav. Ja bih tako rekao, inače evo kad ste spomenuli Domagoja, on je izvanredan student, studira na elektrotehnici i stvarno je dobar, svira gitaru u slobodno vrijeme, odličan je za društvo i veseli sugovornik ako ga budete poslije imali. U svakom slučaju će kolega Marko Šorli razgovarati kasnije s Domagojem. Nadamo se da će razlog biti ono najsjajnije odličje i da će obraniti taj naslov iz Francuske. Eto, za nekoliko trenutaka počet će posljednja disciplina ovog svjetskog prvenstva u samostrelu, znači muško finale. Do sada smo već dobili pobjednike u kadetskoj, juniorskoj i u seniorskoj ženskoj konkurenciji. Sada ćemo dobiti u seniorskoj muškoj. Pero, još možemo spomenuti da su ovdje nastupili i veterani, eto, bez hrvatskih predstavnika, ali znači i oni su se natjecali tijekom ovog svjetskog prvenstva. Pa jesu, mi tu disciplinu inače u Hrvatskoj ne njegujemo, iako imamo par strelaca koji bi, ne znam, vidjet ćemo. To je disciplina koja se tradicionalno održava i kao takva je, dakle ona i nema neku važnost, bila je danas prva disciplina i u proglašenju će biti prvi. Ali to treba poštovati i moram reći da to nije lako. Ovaj sport je vrlo težak. U tim veteranima su strelci preko 55 godina i nije lako 2 i 3 dan danas biti na ovom suncu, vjetru i gađati po 5-6 sati svaki dan. Zato su imali finale u 9 ujutro da ih ne bi sada sunce opalilo. Da bude svježije malo, da. Tako je. Da. Evo, idu strijelci provjeriti, znači ovo što su pucali na zagrijavanju, vidjeti kako i šta treba raditi u ovom finalu. Naravno, želimo im svima sreću, nadamo se da će biti što zanimljivije i što neizvjesnije. Pa, vjerujemo i vidjet će, ako možete vidjeti, među prvih 5 je razlika samo 2 kruga. Može se desiti da prvi otpadne na 5. mjesto i obratno, dakle, bit će 2 nezadovoljna i vjerojatno 3 malo zadovoljnija strijelca, od kojih jedan izrazito zadovoljan, to je tako. I nadam se da će među njima biti netko iz Hrvatske. Tako imaju i Domagoj i Andrej Krstinić imaju priliku, znači, za medalju na svjetskom prvenstvu u samostrelu. Kod žena su osvojile Sanja Komar i Branka Pereglin, dok smo u kadetskoj juniorskoj konkurenciji moramo istaknuti da su tamo nastupile i djevojke i mladići zajedno. Znači, tamo je kod kadetkinja Valentina Kozumplik bila je prva, dok je Valentina Pereglin svjetska juniorska prvakinja. Eto, znači, očito da su djevojke preciznije od mladića. Pa, čujte, u pravilu moguće da je, one su ozbiljnije, serioznije, bolje slušaju trenere i vjerojatno je u tome nešto, dečki su uvijek malo neozbiljniji,
Inače, po tim pravilima, dakle, dobro ste primijetili, kadeti i juniori su umiješana konkurencija, isto tako i ti veterani koje smo načelno spomenuli. Međutim, muška, ženska konkurencija su odvojeni i to su biti glavne discipline samostrela. Tako vidjet ćemo sada rezultate. Naime, Ina Schmidt je jučer imala najbolji od apsolutno svih, znači od muških i od ženskih strijelaca najbolji rezultat. Danas isto, evo, 1809, vidjet ćemo hoće li netko to nadmašiti. Evo, vi ste rekli kako su žene preciznije. Vidjet ćemo, hoće se to još jednom pokazati istinitim, Pero. Vidjet ćemo, evo sad. Ali moram u ovom momentu malo konstatirati da vjetar nastavlja. Možda je čak i jači nego kod seniorki. Tamo je ovaka snaga bila negdje u onom srednjem dijelu njihovog gađanja. Vidjet ćemo, ovaj čas je teško bilo šta predvidjeti. Tako je, evo, čuli smo i gospođu Branku Pereglin kako je rekla da ne voli pucati po vjetru i da joj je stvarno stvarao velike probleme. To je tako jednostavno. Da, tu su u stvari dvoje teške situacije. Jedna je što vjetar djeluje na vas i na vaš samostrel, prema tome vi se borite sa onom točkom koju nišanite, a druga je što vjetar djeluje i na strelicu. I koji put se zna poklopiti obadvoje u nekakvom negativnom smislu, pa može biti zaista drastično loš pogodak. Ali u svakom slučaju za strelce je teško jer moraju do maksimuma ostvariti osjećaj da procjene moment kada opale strelicu. Evo, sprema se prvi hitac. Tako je, sve je spremno, znači imamo 10 strijela u finalu ovog svjetskog prvenstva u samostrelu, sve je spremno za prvi hitac, znači posljednja disciplina, muško finale. Čini mi se da je Domagoj pogodio 10, ako sam dobro vidjela, Pero, vi imate dalekozorčić, pa možda možete provjeriti. Ovaj čas je Domagoj prešao vodstvo, jedini je pogodio 10 kod prva tri, od njih troje na prvoj poziciji, još samo da vidimo Andreja. Podsjetimo, oni imaju isti broj bodova, znači 1706. Tako je, Benjamin Besart pogodio je 9. 10 Domagoja Pereglina, čujemo i pljesak u publici. 9 Pascala Kristofela. Andrej Krstinić također 10, sjajno otvaranje naših predstavnika. Čini mi se 9 Francuza Jean-Michela Brulet. Evo i Zoran Špoler je dobro startao. Već sam prije rekao da on dosta solidno puca ta finala i možemo očekivati da će napasti poziciju broj 6. Tako je, ali Rus je isto pogodio 10. No naravno, ovo je tek prvi hitac, ima još vremena. Već sam prije naglasio da su izrazito važni ti prvi hici i naročito na kraju. Dakle, to su, kako se kaže, točka na kraju. Pa za sada je relativno dobro su startali ovi naši strijelci. Tako je, no još je 9 strijela preostalo. Sva trojica su u biti 10 pogodili, što je isto vrlo rizično, kažem, nakon probe i onda jedna manja pauza i onda se gađa prva strela. Vjetar je još uvijek jak. Da, čujemo ga stvarno kako samo pojačava i sigurno otežava posao finalistima. Evo ovdje vidimo odlično Domagoj Pereglin kako je prešao u vodstvo 1716, dok Njemac Benjamin Besart je na drugom mjestu 1715. Znači Domagoj je pogodio 10, Njemac 9. Da, možemo dodati da se na drugom mjestu i Pascal i Andrej Krstinić, dakle njih troje su ovaj čas na drugoj poziciji, na drugom mjestu. Tako je, Andrej se priključio, znači evo ga, 18 sekundi je bilo ostalo do kraja, znači imaju 60 sekundi strijelci, ali eto, znači ispucali su u 40 sekundi. Da. Očito vjetar produža, obično oko 25 sekundi opale te tri strelice, odnosno jednu ovu. Čini mi se 10.
Devetka, opet su se izjednačili Domagoj i Njemac Benjamin Besert. 10 je pogodio i Francuz Pascal Christofel. Osmica Andreja Krstinića. Da, loši hita s lijevoga je odvukao vjetar. Desetka Francuza Jean-Michela Brulea. Rus Andrej Trščinjin. Evo, tamo sam Zorana pohvalio, evo. I osmica. Ali moram reći da se vjerojatno ne radi njegove greški, nego vjetar očito iznenađuje i evo, bit će zaista i iznenađujući pogodak do kraja, pretpostavljam po ovom vjetru. Tako je moguće da će se u posljednjem hicu sve pero odlučivati. Vidjet ćemo, to će biti veća draž za nas koji to pratimo i gledamo, jel? Naravno, ovdje vidimo kako su se izjednačili opet, znači neizvjesno 1725 imaju i Benjamin Besert i Domagoj Pereglin i Pascal Christofel. Andrej Krstinić sada 1723, znači 2 kruga manje, ovo je bila osmica sada. Da, malo je pokvario svoju situaciju za jedan krug u odnosu na start. No, mislim to je još uvijek početak i sve se može i popraviti. Tako je, 8 strijela još do kraja. Lijep kadar, vidite kako manje više sve ide u centralni dio mete, ja? Tako je, svi su vrlo precizni. Mislim da je neko na prvoj poziciji pogodio negdje u crveno, to ćemo vidjeti malo kasnije. Tako je, i to je Benjamin Besert. Benjamin, sedmica, da. Što u svakom slučaju našim strijelcima ide u prilog. Da, i nije mu lako, vidim. Eto, Domagoj je, tako je. Baš sam sad gledala vrijeme. Ali to samo znači da čeka povoljnu situaciju do maksimalno povoljnog momenta ako uspije. Ja? Naravno, iskoristio je sam završetak isteka vremena. Sedmica Benjamina Beserta. Devetka Domagoja Pereglina koji će... Neće preći u vodstvo, nego će da Pascal Christofel. Devetka Andreja Krstinića. Osmica Jean-Michela Brulea. Devet je pogodio Rus. Evo i Zoran Špolar bolji nego u prošloj seriji, znači sada devetka. I Didier isto je pogodio devetku, dakle sva trojica su. Znači, Pascal Christofel prelazi u vodstvo, Domagoj je na drugom mjestu, Domagoj Pereglin, tako je, sjajno, evo imamo odličnu grafiku. I sad se situacija na trećoj i četvrtoj mjesticu, znači sada Nijemac i naš Andrej Krstinić. Stvarno se poredak mijenja iz hica u hitac. For the fourth competition shot, load. Attention. 3, 2, 1, start. Vrijeme je počelo odbrojavati 60 sekundi. Da, u ovom momentu se vjetar smanjio i sad je pitanje da li će vratiti korekcije na vrijeme. Mislim da su većina uspjeli, evo dobrih pogodaka ima. Tako je, čini mi se da su dosta brzo pero svi ispucali ovu strelu. Evo vidimo, zaustavilo se vrijeme. Da, Francuz Didier je vrlo iznenađen, ono što nije pogodio korekciju, vidjet ćemo ga, on je na poziciji 8. Čini mi se da je ovo desetka Benjamina Beserta. Je, desetku je pogodio.
podrška s tribina i njemačka zastava se vijori. 10. Domagoj Pereglin također Prati, 10. prati, da. Target 3, center 10. I 10 Pascala Cristofela, Francuza. Target 4, 9. 9 Andreja Krstinića. Target 5, 9. 9 i Francuza Brulea. Target 6, center 10. Ruster Šinjin pogodio je Target 7, 10. center 10. Kao i Zoran Špoler. Odlično. 8, Dobro. 9, 10. Da, Zoki će morat popraviti onu osmicu u startu, pa Target 8, 7. sedmica, vidite, dobro smo primijetili da se jako iznenadio ovaj Francuz Didier. Tako je, ona mi je najbliže, pa Najbliži smo ga pa smo uspjeli. pratili reakciju, da. Vjetar je puhao lijevo, a on je dobio pogodak desno. A kak je vjetar stao, on to očito nije osjetio i nije primijetio. Moram ovdje reći da samoseli su teški otprilike oko 7 do 8, maksimum 10 kila i da je natek strune kojim oni natežu samosel negdje oko 95 funti ili prevedeno 43,5 kile. Dakle, oni imaju u momentu jednu težinu savladati, a iza toga moraju biti mirni i izvršiti hitac. I na ovom vrućini i vjetru nije jednostavno. Nije lako u svakom slučaju. Podsjetimo da je ovo 3. dan natjecanja, znači i u četvrtak i u petak su pucali, tako da nije lako u ovakvim uvjetima. Naravno, temperatura im ne ide baš isto na ruku, ne valja kad je prevruće. No, svi su odgađali, sad samo očekujemo pogodke. Target 1, 9. 9 Benjamina Besarta. 2, 10. 10 Domagoja Pereglina, Target 3, center 10. ali i 10 Pascala Cristofela koji je i dalje u vodstvu. Pascal se ne da. Target 4, 10. Andrej Krstinić sjajno, druga 10. U ovom momentu je u borbi za treću poziciju. Center 10. Još uvijek. Target 6, 9. Target 7, 9. Evo i Zoran Šporer se vraća isto u borbu za Target 6. 8, mjesto. 8. No, Francuza je dotukla onaj malo krivi pogodak očito. Evo vidimo da Pascal Cristofel vodi za jedan krug ispred Domagoja Pereglina. Benjamin Besart je na 3. mjestu, a Andrej Krstinić na 4. Jedan krug je razlike. Zaostatka, da. I Zoran još uvijek je, malo je 3 kruga, je znači iza Rusa, to morat će se malo potruditi. Tako je, najnapetije je u vrhu gdje se vodi velika bitka za zlato, srebro i broncu. Attention. 3, 2, 1, start. Evo sve je spremno za sljedeći hitac. Domagoj je malo lošije opalio ovaj hitac, vidjet ćemo šta će se dogoditi. Čini mi se da je Francuz bio dobar. Je, Francuz i dalje je dobar. Domagoj je 9 povodio, pričekat ćemo malo službene ove rezultate. Stop. Score target. Target 1, center 10. 10 Benjamina Besarta. Target 2, 9. 9 Domagoj Pereglin. Target 3, center 10 Pascal Cristofel. Sjajno se drži Francuz. Pogledaj, 10. dobar je. Puno je bolje nego u Francuskoj prije 2 godine. Da, evo ga i Andrej Krstinić pogodio je 10 i on je dobar. Center Čini mi se 3. zaredom da je to bila 10. Target 6, 9. Target 7, 9.
Zoran Špolar pogodio je 9, 9. kao i Francuz Didier Carlo. No dobro, ovdje je sad situacija, znači da je Domagoj. Evo ovdje vidimo, naravno, Francuz Pascal Cristofel i dalje vodeći 1765, drugi Domagoj Pereglin 1763, dva kruga znači razlike, a borba je velika za broncu. Benjamin Besert i Andrej Krstinić imaju 1761, znači jednak broj bodova, bit će neizvjesno. Vjetar i dalje otežava. Malo je sad teže za njih jer vjetar im mijenja pravac. Dakle, on je do sada puhao lijevo, sad vidim da puša u pravcu meta iza negdje. Može se desiti da podigne strelcu, da će imati pogodke gore, vidjet ćemo situaciju kasnije. Evo, čini mi se po reakciji da Njemac Benjamin Besert nije baš bio zadovoljan. Sad ćemo vidjeti, Pero, koliko je on pogodio. Devetku je pogodio, koliko ja vidim iz daljine, ali moramo ipak malo pričekati da budemo sigurniji. Domagoj isto devetku Isto pogodio. 9. Target 1, 9. Tako je devetka Njemca, Target 2, 9. kao i devetka našeg Domagoja Pereglina. Target 3, center 10. Još jedna desetka, sjajna serija Francuza Pascala Cristofela, ovo je stvarno impresivno. Target 5, 10. Desetka Francuza Jean-Michela Brulea. Target 6, 9. Rus je pogodio devetku, Target 7, 9. kao i Zoran Špolar. Target 8, 9. Thank you. Sada prednost od 3 kruga za Pascala Cristofela. Sada je to već Baš je onako to lijepa osjetna prednost. razlika, velika razlika, da. Ali veseli nas na trećem mjestu Andrej Krstinić. Znači, tako je. Njemac Benjamin Besert na četvrtom, znači Domagoj Pereglin za sada srebro, Andrej Krstinić bronca. Lijepo. Odlično, evo. Kažem, teško je između njih 4, neko će nažalost ostati bez medalje. Nadamo se da taj netko neće biti netko od naših. Ostalo je još malo do kraja, čini mi se 3 serije. Attention. 3, 2, 1, start. Još uvijek na svoj hitac čeka Didier Carlo. Sada ga je ispalio. Evo, vrijeme je zaustavljeno. Mislim da je konačno Francuz puknuo devetku, ali i Domagoj, vidjet ćemo. Da. Dok Benjamin Besert pogodio desetku. Target 2, 9. Tako je devetka Domagoja Pereglina. Čini mi se tu i Francuza. Target 3, 9. Tako je. Pascal Cristofel također 9. Target 4, 10. Odlična vijest za Andreja Krstinića, desetka. Da, on i Njemac Besert se prate. 10. Target 6, 9. Target 7, center 10. Zoran Špolar također desetka, Pero. Je, 9. Evo ovdje vidimo. Francuz Pascal Cristofel i dalje u vodstvu. Domagoj Pereglin čini mi se na drugom mjestu, dok je Andrej Krstinić
Još i dalje uvijek- treći. I oni Njemac su zajedno pogodili desetku, dakle još uvijek je treći za jedan krug. Slow 9 competition. Evo ovdje vidimo, tako je, za jedan krug prednost, ali se sad Andrej Krstinić izjednačio sa Domagojem Pereglinom i mogla bi tu biti i borba za srebro. ovo. Domaća borba, da, sad ćemo vidjeti. Kao što smo imali priliku gledati kod žena između Sanje Komar i Branke Pereglin. Evo reprize. 2, 1, start. Dakle, oni imaju još dva hica i svašta je moguće. Naravno, u pravilu, već smo prije rekli, točka je i to onaj zadnji hitac. Tako je, onaj posljednji. Vjetar pojačava opet. Sad ćemo vidjeti rezultate iz ove serije. Target 1, 9. Devetka Benjamina Besrta, Target 2, 9. kao i Domagoja Pereglina. Target 3, 10. I opet se I opet. vraća desetkama Francuz Pascal Christofel. Mislim da je ovo sada stvarno Center 10. zavidna prednost koju teško da netko može dostići. Morao bi stvarno jako pogriješiti. 5, 8. Da, ali kažem, sve je moguće, zadnji hitac. Mi smo imali i u Target 6. drugim disciplinama da zadnji hitac odlučuje jer je trčanje najjače, najveće. Naravno. Target 7. U ovom momentu je Domagoj pogodio 10, pardon, Andrej Andrej 10 pogodio. i on sada je na drugom mjestu ispred Domagoja. Znači, Andrej Krstinić za sada srebrni, a Domagoj Pereglin brončani. Posljednji hitac. Neizvjesno. Saznaćemo tko je novi svjetski prvak u samostrelu field. Evo ovdje vidimo, tako je. Pascal Christofel, prednost od 3 kruga, pero dosta velika. Andrej Krstinić na drugom mjestu, prestigao je Domagoja Pereglina, znači za sada ima srebro, dok Domagoj ima broncu, ali tu mu puše za vratom i Njemac Benjamin Besert, samo jedan krug prednosti 3, ima Domagoj 2, i sve je spremno za posljednji hitac. Sad je veliko opterećenje, sad ćemo vidjeti. Sad smo mogli vidjeti, čini mi se, i reakciju Andreja Krstinića. Čini mi se da je jako zadovoljan. Evo i Domagoj je desetku pogodio, ako sam dobro vidjela. Je, oni mogu biti zadovoljni sa svojim hicom, ne znam šta je konkurencija ovaj čas, pa onda Tako je. moraju ipak pričekati. stop. Ali lijepo je vidjeti da se neko Targets. veseli. Da, naravno, pa to je poanta svega, jel? Target 1, 9. Devetka Njemca Benjamina Beserta. Target Ostao je 2, bez medalje center najvjerojatnije. Desetka Domagoja Pereglina, desetka za kraj. Francuz isto devetku, ali to je zlato. 3, 9. To je sigurno zlato. Pascal Christofel, evo čujemo podršku, zlatni u odnosu na Francusku prije 2 godine. I kad je bio- Andrej je drugi, evo, definitivno. Target 5, Čini mi se da center opet 10. imamo nekih tehničkih poteškoća. Vidite, vjetar je ipak prejak. Target 6, 9. Target 7, center 10. Zoran Špoler isto desetka za kraj. Evo sada je sve u redu opet. Thank you, girls. I like to ask all the shooters, all the competitors, wait on the waiting line because we think there could be a tie. Please Da. sit down. Bio je to posljednji hitac. Je, ali mislim da će biti raspucavanje za 6. mjesto. Mislim da je Zoran u zadnjim hicom desetkom. Rus je pogodio, Andrej je pogodio devetku i mislim da će oni morati raspucavati za 6. mjesto. Evo ga, poredak ovdje znamo, znači svjetski prvak Pascal Christofel, Francuz, 1803
Drugo mjesto i srebrnu medalju osvojio Andrej Krstinić 1801, dok je brončani Domagoj Pereglin, inače svjetski prvak prošlog natjecanja prije 2 godine, znači u Francuskoj. Benjamin Besert ostao je bez medalje, a bio je u vodstvu nakon prvog i drugog dana. Evo vidimo ovdje da je tužan i razočaran. Tužna, tako malo sad rezimira situaciju koja mu se dogodila. Ali gledajte, to je sport i teško je bilo šta predvidjeti. Vidjeli ste i evo, Giovanni je tu na olimpijskim igrama. Čovjek koji je bio prvi je na kraju završio 4., a Giovanni je bio 6. pa je završio 1. Takav je sport i eto, sportaši to ja mislim da prihvaćaju i shvaćaju. Ovdje vidimo Andreja Krstinića koji je osvojio srebrnu medalju, stvarno veliki rezultat za njega. Domagoj Pereglin ovdje čestita Francuzu Pascalu Kristofelu koji je osvojio zlato. Ovdje je i njegova sestra Valentina koja mu čestita na brončanoj medalji. Medalja je medalja, naravno, na svjetskom prvenstvu. Valentina je bila zlatna u juniorskoj konkurenciji. Eto, iskrene čestitke. Ovo je predsjednik inače Svjetske samostrelske unije, gospodin Gerard Boutwil, koji čestitao sada svjetskom prvaku svom Francuzu. Inače, Christophe Pascal je vrlo jedan simpatičan i veseo dečko. I fair sportaš i vrlo je omiljen u ovoj familiji samostrelskoj. Ovdje vidimo i slavlje normalno. Njegovi kolege su sretni zbog njega, kako i ne bi bili. Eto, idealan scenarij za njega. Prije 2 godine pred domaćom publikom nije uspio osvojiti to zlato, ali zato ovdje u Hrvatskoj je. I sad je pred publikom domaćina svjetskog prvaka prošloga tu kao tu doma. Eto, to je sport, vidite. Tako je, znači Domagoj Pereglin osvojio je na kraju broncu, dok je bio u Francuskoj prije 2 godine svjetski prvak, ali svaka čast Andreju Krstiniću koji je osvojio srebrnu medalju. Evo, vjetar stvarno se pojačava i dalje. Vidimo ovdje po zastavi. Svi su se sada skupili, čestitaju. Ovdje vidimo naravno Domagoja Pereglina i gospođa Ivanka Ožbolt iz sportskih novosti. To je Andrej Krstinić je sa gospođom Ivankom Ožbolt, da. Pored njega Domagoj ovdje. Da, evo sad. Gospođa Ivanka ih je okupila, normalno sve, zanimljivo društvo. Inače, naša reprezentacija je kao jedna grupa, kao klapa, izvredno funkcionira i mislim da je i to jedan od rezultata zašto dolaze rezultati u Hrvatsku. Naravno, stvarno veliki uspjeh ostvarila je Hrvatska na ovom svjetskom prvenstvu u samostrelu. Eto, kod seniora i seniorki, nažalost, nismo uspjeli osvojiti zlato u odnosu na Francusku prije 2 godine, ali zato u ekipnoj konkurenciji, zato u kadetskoj, juniorskoj, stvarno sve iskrene čestitke.